ako želite u kriptu opstati, ako želite u kriptu zaraditi neki novac, ako želite u kriptu preživjeti, evo ja vas molim, zapratite ovaj profil, skupite se vas 5000, 10000, tisuća, tisuća, svi na jednom mjestu, svi se skupite, zapratite ovaj profil, obavezno. Pozdrav za Liversi, Crypto Šupak ovdje, nadam se da ste ok. Obzirom da u zadnje vrijeme primam dosta vaših upita u vezi hardverskih novčanika, tipa kako rade, da li su sigurni, kako ih koristiti i ostalo, u današnjem videu poslušajte odgovore na vaše najčešće pitanja. Nadam se da će početnicima neke stvari biti malo jasnije. Pitanja ima mnogo, sigurno nisam na sve odgovorio. Dodatna pitanja, rokete u komentare. Idemo sa prvim pitanjem. Da li kupiti polovan hardverski novčanik preko raznih oglasa i gdje kupiti, a da bude siguran? Za početak, novčanike je najbolje kupovati preko službenih stranica proizvođača. U komentaru videa se nalaze sigurno linkovi na službene stranice Ledgera i Trezora preko kojih možete naručiti iste. Preporučam Ledger Nano X ili Ledger Nano S Plus, a od Trezora jeftiniji model One. Nikako ne preporučujem da kupujete polovne novčanike, bivši vlasnik ima privatne ključeve i može doći do vaše kripto imovine. Idemo sa sljedećim pitanjem. Da li moj novčanik mora biti online, to jest spojen, povezan sa kompom ili mobom da bih primio kriptovalute? Ne, ne mora. Ukoliko vam netko šalje kripto, on će biti doznačen. Zapisan na blockchain, Kasni kad se uštekate, kripto je tu. Bito je da je kripto posla na pravu adresu na koju je određeni token ili kon šljaka. Da li se kripto nalazi na samom uređaju? Gdje je pohranjen? Da li je pohranjen na samom uređaju? Ne. Na uređaju se nalaze samo privatni ključevi koji kontrolira novčanik. Da li ću ostati bez kripta ako izgubim, razbijem novčanik ili mi ga netko mazne ili se novčanik pokvari? I u tim slučajima je kripto siguran. Kao što sam prije spomenuo, kripto je pohranjen na blockchainu, ne na samom uređaju. Bitno je da imate sigurnosnu tajnu frazu, takozvani seed phrase, koju ćete koristiti prilikom postavljanja nekog novog novčanika. Idemo sa sljedećim pitanjem. Da li je hardverski novčanik totalno siguran? Ne, nije potpuno siguran. Kako bi bio 100% siguran, držite tajnu frazu na sigurnom mjestu daleko od drugih očiju. Nemojte držati zapisano na kompu ili telefonu. Ili na komadu papira koji je lako dostupan drugima. Također, nemojte se spajati na neprovjerene i nesigurne stranice i apove, jer ćete pokupiti zlonamjerni kod pomoću kojeg će vam majstori čistiti novčanik. Šta bi se desilo kad bi, na primjer, propala kompanija koja proizvodi novčanike, u ovom slučaju, na primjer, Ledger? Ništa. Vaši kripto je dalje siguran. Sve dok imate tajnu frazu koju ćete koristiti kod podizanja nekog novog, nekog drugog novčanika, trezora ili nekog trećeg. Što bi se desilo da sve kompanije koje proizvode harvetske novčanike prdnu? I onda ste na miru. Vaš kripto je siguran ako imate seed fraze koje možete koristiti kod postavljanja softvarskih novčanika, na primjer Metamask ili Trust Wallet novčanika. E, ovo je dosta često pitanje. Da li je moguće koristiti nekoliko uređaja odjednom sa istom frazom? Naravno, i to je moguće. To je čak i preporuka. Ako vam jedna rikne, možete do kripta pomoću drugog. Drugi vam služi kao backup. Da li je moguće koristiti Trust Wallet sa Hard Walletom? Ne, nije moguće, nažalost. Ovo je zanimljivo pitanje, da li treba platiti porez na transfer kriptovaluta koje primamo na naš novčanik? Ne, u tom slučaju ne treba platiti porez. Kako bi bili sigurni, možete se savjetovati sa financijskim stručnikom. Po mom mišljenju, ne treba platiti porez. Da li je moguće kupovati NFT, stekati kripto i spajati se na decentralizirane aplikacije? Da, moguće. Na primjer, spajanje na Metamask, sve to možete napraviti da li je bolje čuvati kripto na minjačicama ili hardvetsko novčaniku? Naravno, na hardvetsko novčaniku. Ima ona stara. Nisu vaši ključevi, nije vaš kripto. Evo, ekipo, to bi bilo ukratko to. Naravno, ako imate još pitanja vezano za hardvetske novčanike, rokajte u komentare. Umeđu vremenu posjetite službene stranice Ledgera i Trezora. Stavio sam vam sigurno linkove u komentare videa i u opis videa. To je to, držite se i slušamo se u sljedećem videu. Pozdrav.